kako da vam objasnim šta je to? Turist. Turist je u načinu na koji nešto pita, istovremeno i novina na stolu koju čita, marka piva koju pije i glasnoća dok se smije, to je on. Turist je u divnom apetitu kojim jede, on je isto tako slika svojih nogu kako sjede, ritam kojim primu diše, pokret kojim čelo briše, to je on. Kola registracije i automobili globusom jure svjetski cilj. Po cijelome svijetu turist je u tonu kojim uvek nešto treba, on je znati željno oko svoje kamere što vreba, on je karta koju šalje jer već sutra ide dalje, to je on. Turist je u divnom apetitu kojim jede, on je isto tako slika svojih nogu kako sjede, klimu diše. To je on, da, to je on. Kola registracije i automobili, glavusom jure svjetski civili. Pasoši, devize, karavele u letu, međunarodni desan po cijelome svijetu. Turist je u tonu koji uvek nešto treba, on je znati željno oko svoje kamere što vreba, on je karta koju šalje jer već sutra ide dalje, to je on. Da, to je on, jer već sutra ide dalje.